Ja sam Marica Žanetić-Malenica i pozdravljam čitateljstvo Gradske knjižnice Marka Marulića, ponosna što se i moja knjiga putopisne proze Zemlja uvezene povijesti, dnevnički zapis iz Australije, našla na njezinim policama kao punopravna članica bogatog knjižničkog fonda. Knjiga koja je nastala tijekom mojega dvomjesečnog boravka u zemlji koja je tri u jednome, najmanji kontinent, najveći otok i šesta po površini država, ima značajke putopisa, ali uz brojne faktografske podatke donosi i moja osobna zapažanja, razmišljanja i osjećaje bilježene iz dana u dan, pa sam je stoga svrstala u dnevničke zapise. Nemoguće je u 60 dana upoznati Australiju, ali uspjela sam skinuti barem jedan od nekoliko velova tajni i mističnosti kojima je ova daleka zemlja južne polutke za mene bila obavijena. Ovo je moje putovanje života na koje sam krenula otvorena uma, očiju, srca i duše, pa vas s radošću pozivam da mi se pridružite na letu koji traje najmanje 18 sati. Kada sletimo na Perthski aerodrom, tamo na kraju svijeta ili na njegovom počelu, svejedno, započet će naša velika i nezaboravna avantura. Nadam se da nećete zažaliti, jer posjetit ćemo nekoliko saveznih država. Zapadnu Australiju na Indijskom oceanu, Viktoriju i Novi Južni Wales na Južnom oceanu, te Queensland na Pacifiku. Obići ćemo ukratko i četiri najmnogoljudnija australska grada, Perth, Melbourne, Sydney i Brisbane, te još mnoge manje gradove, nacionalne parkove, plaže, čuda majstorice prirode. Onima koje sam ovim videozapisom potaknula da ovu knjigu uzmu u ruke, zahvaljujem na povjerenju.